Ljudi, danas je Litecoin halving, mi smo to zamalo zaboravili, ostalo nam je još 2 sata i 44 minute u trenutku snimanja ovog videa. Idemo se malo baviti sa Litecoinom, Želimo pokazati neke jako zanimljive detalje kad je Litecoin u pitanju, tako da evo od srca i ne samo Litecoin, nego i Bitcoin, neka kretanja povijesno kako su se interesi ljudi ovaj, kretali prije halvinga, nakon halvinga, što se prije događalo, što bi se možda moglo događati, vidjet ćemo minuti dvije vašeg vremena ću vam ukrasti i ukrašću vam jedan like, dajte jedan like slobodno, puno ćete pomoći u razvoju ovog kanala i naravno želim vas pozvati www.kriptoteme.io, 13 novih članaka danas, vjerujem da ćete pronaći dosta, dosta zanimljivih tema za vas, tako da od srca kasnije kad završite s ovim videom, bacite malo oko, bacite malo oko na kriptoteme.io, međutim mi se danas bavimo sa Litecoin halving, Countdown ostalo je 2 sata i 40 minuta. Ono što je jako zanimljivo što želim podijeliti sa vama je Google Trends, znači light halving po godinama. Ovo je presjek na 5 godina. Čisto da vidite kako to sada tek zanimljivo izgleda i kako nekada, da mi smo to jako puno puta spominjali ovdje na kanalu, kako i Google Trends nekada može odrediti prije nego što itko nanjuši u kojem pravcu će nešto ići, vi doslovno možete vidjeti interes što ljudi u cijelom svijetu pretražuju, što se radi, što se traži i koliki je interes u, u, u datom trenutku, za te neke pretrage. I sada vidimo kako jednostavno ove godine kako imamo sve više, sve više upita za pojam uh, Litecoin halving i kako je onda doživio doslovno sada neku mini eksploziju i vidjet ćemo sad u kojem pravcu će ići koliko će jak biti interes. Ono što je jako zanimljivo ovdje, ovaj ovdje pike, spike, kako li se zove, ovo ovdje što je skočilo, ovo je u trenucima kad se dogodio Bitcoin. Bitcoin halving, onda su i pojmovi i za Litecoin halving eksplodirali. Međutim, želim se uhvatiti ovog ovdje dijela, kad je, što nam povijest govori, kad je ovdje u cijelom svijetu, kad su eksplodirale doslovno u nebo otišle pretrage za Litecoin halving, mi smo imali u isto to vrijeme, ovo je Bitcoin halving, znači ovo je sada Bitcoin halving ispred mene, mi smo imali i za Bitcoin halving se lagano načelo, načela se pretrage, razumijete, evo ovdje smo. Znači, gore pretrage za Bitcoin halving. Što nam ovo znači? Vidite kako ovdje nema ništa, ne plavi se ništa. Ništa se ne plavi. Ali onda, onog trena, kad je ekipa osvijestila, oh my god, dolazi nam Litecoin halving je danas, sutra, preko sutra. Čovječe, idem vidjeti što je sa Bitcoinom. I onda su ljudi krenuli ovdje, što nam govore pokazatelji, pretraživati i Bitcoin halving i onda ta linija konstantno ide i sve do samog halvinga kad je sve to eksplodiralo. I danas, Pogledajte ovo ovdje, pogledajte ovu, ovu desnu stranu ovdje. Mi danas imamo, u posljednje vrijeme bilježimo kako ide ova ovdje priča oko Litecoina. Ponavlja se povijest, ali malo veći interes ovaj puta za Bitcoin halving. Puno veći interes za Bitcoin halving ljudi već sada pretražuju nego što su tada pretraživali kad je bio tadašnji Litecoin halving. Znači svijest je puno veća, ljudi su osviješteni i ljudi će provjeravati sada i ove podatke i reći će čovječe. Oh my god, imam 250 dana. Imam 250 dana vremena još do ovog trenutka. Snađi se druže, kupuj Bitcoin, prodaj nešto, zaradi, preprodaj, snađi se, ali kupuj Bitcoin, kupuj Bitcoin, ostalo je samo 250 dana. I mislim da je ovo trenutak kad su mnogi ljudi to osvijestili, ovaj, to nije moje mišljenje, niti, niti vaše mišljenje ljudi. U, nekada je matematika, statistika, analitika jedino mjerilo. Ne moje ili vaše mišljenje. I zato se volim pogledati ovo ovdje još jednom. Doslovno, volim pogledati ovaj podatak još jednom. Pojam Bitcoin halving. Usporedite ovo ovdje. Ovo ovdje kad je bio Litecoin halving, koliko su ljudi počeli pretraživati Bitcoin. I pogledajte sada što se događa ovdje kad su ljudi opet krenuli Litecoin halving pa su osvijestili oh my god idemo i u Bitcoin. Tako da, Velike, velike stvari očekujemo od Bitcoina u budućnosti. Veliki sam optimist kad je Bitcoin u pitanju. Da li ste vi optimist? Danas je bio video sa kriptovijestima za koji nije išla obavijest od youtube ali naći ćete ga ili ovdje, ili na kanalu, tako da svakako pogledajte i obavezno www.kriptoteme.io. Danas smo se baš potrudili.